Poštovani građani Republike Hrvatske, poštovani građani cijele Europe. Danas smo svjedoci kako nestaje svijet pred nama, kako u potpunosti nestaje civilizacija, temelj nezabilježenih kršenja temeljnih ljudskih prava. Temeljna ljudska prava, slobode, prava na rad, prava na zdravlje u potpunosti se krše bez ikakvih znanstvenih, medicinskih i pravnih opravdanja. Danas ću vam iznijeti određene činjenice. Činjenice koje su javno objavljene. Činjenice koje su javno objavile državne zdravstvene organizacije i agencije Sjedinjenih Američkih Država, Europske agencije, svima poznate EMA, koja je odobravala cjepiva, i Engleske zdravstvene sigurnosne agencije. Svi ti podaci su javno objavljeni, međutim, u njima se u javnosti nikada ne govori. Oni se nikada ne iznose u medije. Danas ćete čuti precizne podatke koje možete i sami provjeriti vrlo jednostavno. 10. ožujka 2020. godine na sjednici Europskog parlamenta jasno sam rekao i predvidio da će zatvaranje vrata Europskog parlamenta dovesti do lockdowna, ekonomske propasti brojnih građana, ukidanja temeljnih građanskih prava i sloboda. Prije tjedan dana sam u Europskom parlamentu tvrdio da će onemogućavanje ulaska bez COVID potvrde na radno mjesto u Europski parlament, čime se onemogućava zastupnicima i svim zaposlenim u Europskom parlamentu, da bez te COVID potvrde ili COVID ausvesa ne mogu ući i raditi svoj posao, da će ubrzo uslijediti diljem Europe i diljem svijeta. Danas smo svjedoci da to vrlo brzo se događa i u Hrvatskoj. Tvrdim, odgovorno tvrdim, svaki put sam bio u pravu. I prije godinu i pol, i prije tjedan, i kada sam govorio o predstečajnima, i o zakonu o Agrokoru, i sada ću, nažalost, biti u pravu. To će dovesti do brojnih prosvjeda diljem Europe i svijeta. A svaki veliki prosvjed vrlo lako može prerasti u sukob. A svaki sukob vrlo brzo i nezaustavljivo prerasta u revoluciju. Ovdje se radi o prisilnom cijepljenju osoba koje su zdrave i koje se nisu uspjele razboljeti, niti će se uspjeti razboljeti. Sad ih se želi prisiliti godinu i pol nakon što je započela pandemija, a vidit ćemo kasnije kakve su brojke prije godinu dana kada nije bilo cijepljenja i kakve su danas nakon što je cijepljeno skoro 70% stanovništva Europske unije. Kada čovjek premine ili ostane invalid od posljedica cijepljenja na koje je dragovoljno pristao, to je njegov izbor i njegovo pravo. Međutim, kada netko prisili drugu osobu, drugog čovjeka da se cijepi i ta osoba premine ili ostane trajni invalid, ucjenjujući ga da to učini isključivo iz ekonomskih pobuda, jer će inače ostati bez posla i neće moći prehranjivati sebe i svoju obitelj, onda se tu radi o ubojstvu ili nanošenju teških tjelesnih ozljeda iz izrazito niskih pobuda. Uvođenjem COVID ausvesa vidimo i sami da dakle ne radi se o zaštiti zdravlja, jer se onda ne bi ukidalo postepeno i pravo na testiranje, a svi znamo danas, već je to javno poznato, da cijepljeni prenose virus jednako kao i necijepljeni. Dakle, da šire zarazu i da upravo time će se omogućiti enormni povećanje broja oboljelih, kao što je to i danas slučaj. Pogreška koju rade današnji neonacisti je ista ona koju su počinili i njihovi prethodnici. Misle da mogu sve ljude na svijetu natjerati u potpunu pokornost njihovoj novoj ideologiji. Kod normalnih, inteligentnih ljudi tada se stvara gnjev, tada se stvara otpor.
Tada se javlja žestoka želja za otporom i očuvanjem slobode i života njihovih obitelji i njih samih. Da se ovdje ne radi o zaštiti zdravlja, potpuno je jasno iz činjenica da građani koji su preboljeli COVID i imaju antitijela, koje ih štite od ponovne zaraze i štite od prijenosa zaraze na druge ljude, oni ne mogu dobiti COVID potvrdu. Na kraju COVID potvrdu, vidimo za mjesec dana u Hrvatskoj neće moći dobiti ni oni koji su se testirali. Znači koji su potpuno zdravi, kojima je dokazano da nemaju niti najmanji trag virusa u nosu, a kamoli u organizmu, oni neće moći dolaziti na posao, neće moći ulaziti u škole, neće se moći liječiti, znači bit će u potpunosti isključeni. Tako nešto nisu se mogli sjetiti niti poznati liječnik Mengele, medijski radnik Goebbels, niti najpoznatiji socijalist Adolf Hitler, lider nacional-socijalističke radničke fronte, odnosno nacional-socijalističke radničke partije Njemačke. Niko do sada se nije mogao dosjetiti takvih ludosti koje danas padaju gorima od njih na pamet i uništavaju nam živote, zdravlje i budućnost i sadašnjost. Sada ću vam pročitati, znači, službene, javno objavljene podatke, neke od njih. Znači, u Europskoj uniji, znači prema podacima EME, Sjedinjenim Američkim Državama, Centar za kontrolu bolesti, i Engleska, u tim državama je službeno prijavljeno 1.650.866 nuspojava od samo 4 COVID cjepiva, od kojih je 17.326 imalo smrtni ishod. U Europskoj uniji, dakle, prijavljeno je 665.707 nuspojava uz 6.990 smrti, ili kako to EMA naziva fatal outcome. U Ujedinjenom Kraljevstvu njihova medicinska and healthcare product regulatory agency je navela 369.456 nuspojava uz 1.698 smrtnih slučajeva. U Sjedinjenim Američkim Državama, znači CDC and VAERS, koji vodi prijavljivanje svih nuspojava i vodi, znači, registar apsolutno svih nuspojava od 1990. godine do današnjeg dana, prijavljeno je za ta 4 cjepiva 615.703 nuspojave i 8.638 smrti. Međutim, ono što je najzanimljivije, ukupni broj od 1990. svih nuspojava, svih cjepiva, kojih ima nekoliko stotina, je 1.315.380. Dakle, sa brojkom od 615.703 to iznosi 46,81% svih prijavljenih nuspojava u Sjedinjenim Američkim Državama od 1990. godine. Sada ću vam pročitati podatke koji su, dakle, sve države Europe i svijeta daju stranici Our World in Data. One vam glase, daću vam usporedbu 1. listopad 2020. i 1. listopad 2001. Dakle, 1. listopad 2020. nijedna osoba nije cijepljena na svijetu. Govorit ćemo, znači, o brojkama koje se odnose na 1.000.000 stanovnika. Znači, 1.000.000 novozaraženih, znači broj novozaraženih na 1.000.000 stanovnika i broj umrlih na 1.000.000 stanovnika. Europska unija, 1. listopad 2020. 93 slučaja na 1.000.000 stanovnika. 2021. 109. Umrlih 2020. 0,83. 2021. 1,32. Postotak cijepljenih u Europskoj uniji 67%. Vidimo porast od skoro 40% od 0 cijepljenih na 70%, 40% više umrlih. Njemačka.
2020. 182 slučajeva na milion. 21. 228 slučajeva. Broj umrlih 0,77 2020. 1,18 2021. 68,8% cijepljenih. Irska 2020. 75 slučajeva. 2021. 261 slučaj. Umrlih 2020. 0,26. 2021. 1,15. Broj cijepljenih 75,8. Francuska 1. listopad 2020. Broj zaraženih 170. 2021. manji broj 0,79. Znači tu je došlo do pada. Broj umrlih 1,08. 2021. 0,82. Dakle, tu je došlo do pada. Broj cijepljenih 74,7. Vidimo da je različito. U nekim državama 40% porasta, u nekima 20% pada. Singapur, 1. listopad 2020. Broj slučajeva na milion 3. 2021. broj slučajeva 361. Zamislite porast. Broj umrlih 0 2020. 2021. 0,73. Broj cijepljenih u Singapuru 79,7%. Sada ćemo pročitati podatke engleske zdravstvene sigurnosne agencije koje oni izdaju svaki tjedan, imaju report. Nazivaju ga Izvješće o nadzoru cjepiva protiv COVID-19, radi se o tjednu 40 izvješće, a pokriva razdoblje između 36. i 39. tjedna 2021. godine. Govorimo o stranici 13, tablica 2. COVID-19. COVID slučajevi prema statusu cijepljenja između 36. i 39. tjedna 2021. Ovdje sam zbrojio ukupni zbroj, znači za godište iznad 40 godina. Ukupni broj slučajeva, dakle pozitivno testiranih, je 241.501, od kojih je necijepljenih 19.700. Dakle, dobro ste čuli. Od 241.000 necijepljenih je 19.700, a cijepljenih s 2 doze 198.982. Na stranici 14, tablica 3. COVID slučajevi na intenzivnoj skrbi. Dakle, ne samo pozitivno testirani, nego na intenzivnoj skrbi. Prema statusu cijepljenja, 28 dana od pozitivnog testa. Također zbrojni podaci od 40 godina na više. Ukupno se nalazilo, dakle, u hitnoj medicinskoj skrbi 5269 osoba, od kojih je bilo 1319 necijepljenih, dok je onih cijepljenih s 2 doze bilo 3723. Skoro 3 puta više. Stranica 15, tablica 4. COVID-19 prijavljene smrti prema statusu cijepljenja 28 dana od pozitivnog testa. Također 40 godina na više. Dakle, preminulo je 2964 osobe, od kojih 568 nisu bile cijepljene, a potpuno cijepljene 2269 osoba. Dakle, to su sve službeni podaci koji svako od vas može vrlo jednostavno provjeriti, ali je nevjerojatno da ga nijedno Goebbelsovo ministarstvo nije prenijelo, niti jedan Goebbelsov medij ga nije prenio, što je potpuno jasno, jer onda ruše u potpunosti ovu priču koju guraju cijelo vrijeme, a koja je od činjenica istine udaljena kao odavde do Marsa. Na vama je da sami procijenite ove činjenice, donesete odluku što ćete učiniti u sljedećem razdoblju. Ali ono što je najbitnije je da ne smijete zaboraviti tim ljudima koji uništavaju naše živote, Plenkoviću, Berošu, Capaku i svim tim sličnim ljudima u Hrvatskoj i diljem Europe, koji nam ne samo da uništavaju ekonomsku stranu života, nego nam uništavaju i živote, ubijaju nas, prave nas invalidima. A zašto? Zbog svojih sitnih interesa, ostanka na vlasti i sitnih materijalnih interesa. Na vama je da im to zapamtite
i da mogu odgovarati za 3 godine. Za 3 godine ih možemo pomesti na sljedećim izborima. Na vama je da odlučite, želite li to ili ne želite. A ja ću ih kazniti temeljem sadašnjih zakona. Neće trebati mi nikakve zakone mijenjati da bi oni odgovarali za sva ova zlodjela koje nam danas čine. Na vama je i sve je u vašim rukama. Hvala vam još jednom, ostanite zdravi i vrijedni i živi. Hvala vam.